pravilom pada, usporavanja inflacije i da ona završi u onim razmjerima koje smo očekivali. U jesen cijene stagniraju ili padaju i po tom osnovu ne bi trebalo očekivati značajnije povećanje cijena do kraja godine. Očekujem godišnju inflaciju negdje između 4 i 5%, znači na sadašnjem nivou. Dakle, cijene hrane rastu, međutim nije to samo hrvatska posebnost, događa se i u mnogim drugim zemljama.